epizoda kako da priroda i rolanje rade za tebe i tvoje trbušnjake. Tako da se nagneš full, znači prema naprijed, dobro ne skroz. Neću sad, ne da mi se računati koliko stupnjeva, ali po mogućnosti na sebi imati ruksak koji ima ovu torbu, znači torbu u kojoj role furaš javnim prijevozom jer tak je povoljnije, sve u svemu malo i hodaš uz rolanje, tenisice u ruksaku, znači imaš još dodatni teret, još dodatnu težinu koja te drži naprijed, što je dobro jer vjetar konstantno puše, nema pravila. Na nasipu sam, dakle, u kojem smjeru puše, ovo je bilo fakat vjetrovito i stalno mi u glavi bila pjesma Against the Wind. Evo ovako ja slavim 10. rođendan mojeg djeteta. 10 godina da sam i ja mama. Wow, to je fakat u sve ovo što prolazimo zadnjih par godina. Puno i velik uspjeh. Tako da Against the Wind, Bob Seger, poslušajte. Dok ste tako kako sam detaljno opisala, znači prema naprijed, vjetar šiba u vas, a vi se lijepo tu sa custom made kapicom zaštitite. Naočale preko, naočale su dobre za prek dana, jer evo kao što vidite mirno je, ali lete bubice i lete latice i svašta nešto, proljeće je. Ne znam, danas sam na radiju, jutros dok sam se spremala, to je prijepodne, čula da slijedi opet promjena vremena u četvrtak, pa nek slijedi. Službeno je proljeće i mene baš briga, jer sam mama 10 godina. Htjela sam još objaviti par super stvari sa svirke jedne, znači Bill Withers Tribute i Golden, kak sam otpjevala svojim djetetu za ročkas, ali YouTube blokira takve stvari jer obvijezno krši autorska prava, ali nisam Golden ja pjevala, nego sam naišla prošli tjedan, još u četvrtak, na tu pjesmu na radio stanici. Budući da svi plaćaju autorska prava, koji puštaju, barem bi trebali, tako eto ne mogu više na YouTube staviti uz shorts ni većinu pjesama koje želim. I za kraj, ajmo reći, radnog dijela dana, rolanje. I onda doma spremiti se za sutra. Sutra je velik dan. Šaljite mi pozitivnu energiju, ljudi!